Evo, danas su došle dugo čekane Iaš i Shin VR2, možda se drugčije čita. Preživjeli su put, znači naočale, Diversity, dva prijemnika, snimač, baterija komplet i sad ćemo ih otvoriti, ali jednom kad izvadim iz kutije, ja to naravno više ne znam vratiti u kutiju, rekao bolje da snimim, a poslije ćemo kako se koriste. Evo pakirano, znači prvo otvaranje, kratke upute, što kraće to znači da je lakše koristiti. Maramice za leću, to je novost, to nisam vidio. Jedna antena, znači ovo je usmjerena za dalji let. Kružna za okrug, gledam odmah i konektor. RP-SMA. Struja, dođe i adapter za 220. To ćemo poslije. Evo, naočale već sastavljanje u poli. I baterija koju mnogi hvale. Sa džekom, ja se nadam da puni se direktno sa ovim punjačem. E tako. E, to je punjač za bateriju. Bateriju ćemo napuniti. Da vidimo unutra. Znači u najlonu. Žičica za napajanje. Već je podešeno. Leća čista. Relativno velik nos djeluje. Trpa gumbić od naprijed, to ćemo sve isprobat. Znači antene imamo, treba biti na slici. Znači kažu lijeva kružna, desna usmjerena. Da, RPS ima. E sad, poslije se mogu staviti neke druge antene, možda više kvalitete, ali ove bi morale biti više nego upotrebljive. Pogotovo u diverziti kombinaciji. Vjerojatno treba okrenuti gdje piše. Znači to bi bilo to. Baterija ide nazad, nju ćemo sad napuniti. I uskoro ide testiranje. Ima pomicanje leće naprijed i nazad. Znači detaljan test uskoro. Ovo je što ima u kutiji, doista dođe spremno za upotrebu. Stvarno nema. Ima unutra izgleda i folija, to ćemo skinut. Test slijedi. Evo baterija na punjenju, svijetli crveno. Vjerojatno kad se napuni će biti zeleno. Evo ako spojio sam jedan odašiljač koji sam nedavno testirao. FT48X na Rankam 2 koja još trenutno nije dostupna. Znači to je spojeno. I upalio sam naočale. I po tablici iz uputa 5740 je band 4, kanal 1. Zanimljivo da ovdje mijenjamo band, znači naopako piše kanal ali je band, i frekvenciji 1. Ali kad to naštimavate gledajući iznutra ne igra ulogu. Ergonomija je sasvim u redu, malo kroz nos ide svjetla i iako se može podešavati, još nisam do kraja našao najoštrije, to jako ovisi očima, ali ono što se vidi, aj probaj unutra da se slika vidi. Znači Rankam OSD radi, vidiš lijepu sliku. To. Znači da se to štimat. Okay. Znači ova baterija iza, ovaj čičak ne drži baš najbolje, to je možda bolje riješiti sa vrećicom ili sa boljim čičkom. I evo sad ću staviti na glave da se vidi, dosta su lagane, nisam vagao, ali stvarno se ne osjete na glavi. Idemo ovako, namjestite te udaljenosti, malo uši da ne smetaju i za vožnju u redu, ali ovdje ide svjetla, malo spužvice ne bi škodilo dodat. A što se oštrine tiče, meni se čini kao da mora malo odmaknuti, znači vidit ćemo kako ćemo to riješiti. Kolega će predlaže i mijenjati leću. Koji se može prići, vide se te plastike. Biće na testiranju u Vukovaru pa ćemo vidjeti kako drugi. Poslije ću testirati snimač play. Znači ova baterija treba bolje učvrstiti sa nečim čvršćim. Za sada u redu, ali treba probati kako kom štima.